Kako smo izvijestili jučer, počeli su upisi u dječje vrtiće. Mi smo posjetili dječji vrtić My Day te doznali što sve on nudi zainteresiranim roditeljima, odnosno djeci koja će svoje vrijeme provoditi tamo. Imamo sreću da imamo stvarno veliki vanjski prostor, 1200 metra kvadratnih. Imamo gornji dio, znači oni tako, djeca su tako nazvali, gornje igralište i donje igralište. Malo su tu, malo su tamo, kako si oni to organiziraju sa svojim odgojiteljicama i naravno u dogovoru sa mnom. Vrtić je, znači, prizemnica koja ima 120 kvadrata. Najveća je ta radna soba, što je bitna. Ona ima oko 65, plus takozvana mala škola. Treba spomenuti da vrtić nudi balet, talijansku radionicu, judo radionicu, likovne i dramske aktivnosti, razne glazbene i tjelesne aktivnosti te boravak na otvorenom. A jedini rade prema verificiranom programu ranog i prirodnog učenja engleskog jezika tijekom cjelodnevnog 10-satnog programa. Za kraj, ravnateljica vrtića ima i savjet za roditelje. Roditelji neka ne biraju vrtić po onom, glavno da mi je preko puta vrtić. Znači, to je njihova komocija, ja to tako kažem. Nemojte gledat samo sebe. Di vam je bliže, većina roditelja, znači, ima auto. Dobro, oni koji nemaju, to je druga priča. A većina roditelja ima auto i za 10 minuta ili 8 ili 7 sa svih punktova grada mogu doći ovdje. Upisi traju do 16. srpnja, a više informacija o upisima ovog ili nekog drugog vrtića možete potražiti na stranicama grada ili pojedinog vrtića. Upisi se mogu odraditi i online, a za roditelje koje nisu u mogućnosti predati online zahtjev, bit će otvoreno upisno mjesto u dječjem vrtiću Vjeverice radnim danom od 9 do 12 sati.